Evo ja vas srdačno pozdravljam. Sazvao sam ovu konferenciju za medije vezano uz najnoviju temu koju smo mogli jučer saznati u medijima, a to je da Forte Nova grupa ispituje interes za potencijalnu prodaju svog poljoprivrednog sektora. Tu prvenstveno se misli na Belje, na PIK Vinkovci i na Vupik. Radi se o strateškim tvrtkama, ne samo za istočnu Slavoniju i Baranju, nego za cijelu Republiku Hrvatsku. Radi se o tvrtkama koje trenutno upošljavaju preko 2200 uposlenih, posebice iz Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske županije, koje imaju na stotine i stotine kooperanata, posebice iz istočnog dijela Hrvatske. Radi se o tvrtkama koje imaju, ja bih rekao, zatvorenu poljoprivrednu proizvodnju od polja do stola, koji ne proizvode samo povrće, voće, nego na stotine tisuća litara mlijeka, koje proizvode suhomesnate proizvode, koje proizvode vino, kao što sam rekao, strateška grana hrvatskog gospodarstva. I vrlo je bitno da vlada prilikom prodaje potencijalne ovih tvrtki ne bude pasivni promatrač. Ona, iako se ovdje radi o privatnom vlasništvu, se mora aktivno uključiti u svojstvu kupca ovih tvrtki. Hoće li to biti kroz mirovinske fondove, hoće li to biti kroz neku novo osnovanu državnu tvrtku, hoće li to biti kroz postojeće poljoprivredne tvrtke i prehrambene koje su u većinskom vlasništvu države, manje bitno, ali bitno je da PIK Belje, Vupik i PIK Vinkovci ostanu u hrvatskom vlasništvu, ostanu u hrvatskim rukama. Ne možemo si dozvoliti da strani kapital preuzme ovu stratešku granu hrvatskog gospodarstva. Bio on dolazio iz Mađarske, Srbije ili pak neke druge države. Znači, ovo je prebitna stvar, posebice za istok Hrvatske, posebice se radi o tvrtkama koje trenutno u svom dugotrajnom najmu, odnosno koncesiji, obrađuju čak 33 tisuće hektara državne zemlje i to vlasništvo buduće tih tvrtki mora ostati u hrvatskim rukama. A najbolje bi bilo da to bude u nekakvom obliku gdje je država većinski vlasnik. Gledajte, mi smo kroz prošlost upravo katastrofalnim privatizacijama se odrekli svog bankarskog sustava. Danas nam stranci upravljaju bankama, s jedne strane izrabljuju djelatnike, a s druge strane hrvatski građani plaćaju najviše kamate u usporedbi sa ostatkom Europske unije. Izgubili smo dio energetskog sustava u smislu INE koji nismo u stanju ni dan danas vratiti. Umalo smo izgubili i monetizacijom autocesta i autoceste i ne možemo si dozvoliti da izgubimo ovo vrlo bitnu granu hrvatskog gospodarstva, poljoprivredno prehrambenu industriju. Stoga evo, još jedan put pozivam vladu da se aktivno uključi i to u svojstvu kupca kako bi ove tvrtke ostale u hrvatskom vlasništvu. I ono što moramo imati na umu, da ovdje mora i kod Forta Nove grupe prilikom prodaje ipak u sve to prevladati ne samo cijena, nego i to da se radi o strateškim tvrtkama i da mora biti zadovoljen i strateški interes Republike Hrvatske u smislu novoga kupca, da je jako bitno da broj uposlenih u tim tvrtkama ostane minimalno na istoj razini, ako je moguće da se on i povećava. Jer o tim tvrtkama, kao što sam rekao, ovisi direktno 2200 osoba, odnosno 2200 obitelji, već i onako u najsiromašnijem dijelu Hrvatske, tako da je jako bitno da one stabilno posluju, ali da ipak to bude u hrvatskom vlasništvu.